Zašto je tradicijska arhitektura vrijedna? Zato što kroz tu arhitekturu i ta naselja upoznajemo i ljude koji su tu živjeli. Isto tako možemo jako puno toga naučiti kako održivo živjeti u skladu sa prirodom i sa područjem u kojem jesmo. Rođena sam dakle u Sisku i tu sam odrasla. Odrasla sam između grada i sela, uglavnom u selima Gornje Sisačke Posavine, Galdovu i Hrastelnici. Školovala sam se u Sisku i nakon toga sam odlučila studirati povijest umjetnosti i etnologiju na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Mislim da interes za tradicijsku arhitekturu se razvio tijekom studija i jako puno vremena sam sa profesorima provodila na terenu, tako da sam kroz učenje nekako počela prepoznavati nekakve vrijednosti u okolišu i samim time i nekim drugačijim očima možda gledati ono prostor u kojemu sam odrasla. Sama konstrukcija tih građevina je takva da su drvene planjke povezivane bez nekakvih dodatnih materijala, znači sa drvenim klinovima. One su obično ranije bile pokrivene bilo drvenim materijalom, bilo slamom, kasnije, znači od posebno 19. stoljeća su te kuće pokrivene, kao što i danas vidimo, biber crijepom. Jedna od važnih karakteristika drvene tradicijske arhitekture je mogućnost rastavljanja, preseljenja i ponovnog sastavljanja. Kuće koje su bile građene u 18. recimo stoljeću ili početkom 19. stoljeća su velike zadružne kuće. Dakle, to su kuće u kojima je živjelo nekoliko obitelji u smislu starijih pa onda i mlađih bračnih parova sa svojom djecom. Znači, u njima je moglo biti 20, 30 i više ljudi. Da bi se osigurao stambeni prostor za nove mlađe obitelji, kuće su se rasklapale, od njih su nastajale ponekad dvije, tri manje kuće ili recimo katnice ili prizemnice. Inače, takvih velikih kuća zadružnih imamo još uvijek na terenu, ali puno manje. Kuća Jurinac u Brestu Pokupskom je jedan ovako emblematski primjer drvene arhitekture. Kuće koje su u cijelosti građene od drveta, kao što je kuća Jurinac ili Vukčeva iža u Letovaniću, pa i neke druge, upravo pokazuju kako ta drvena arhitektura jako dobro podnosi potres i kako nastaju vrlo male, minimalne štete koje je vrlo lako moguće sanirati. Inače, sam objekt je zamišljen kao objekt u kojem će biti prezentirana etnografska zbirka i koji će dakle imati jednu i edukativnu i turističku funkciju u budućnosti. Selo Letovanić je dakle smješteno uz samu obalu Kupe i tu je očuvana dakle matrica, povijesna matrica naselja. Jedan potez drvenih tradicijskih objekata i taj potez od 7 okućnica sa kapelom je upisan u registar kulturnih dobara Republike Hrvatske. Možemo reći da je jednu od ključnih uloga u tome odigrao upravo profesor Božidar Škofač,
koji praktički cijeli svoj život, još od 70-ih godina, ulaže velike napore u očuvanju lokalne baštine. Ono što je vrlo impresivno i zaista pohvalno, da je on evo, u svom životu uspio spasiti 4 drvene kuće. 3 se nalaze dakle na njegovoj okućnici, u jednoj oni živi, u jednoj je smještena etnografska zbirka. Zapravo to je rodna kuća moje mame. Eto onda, tu sam se i ja rodio u toj kući. Ja sam i školovao se u Sisku i u Zagrebu i imao sam i stan u Sisku i u Zagrebu, ali ja sam zapravo bio u Letovaniću. Ja bez Letovanića nisam mogao. Recite, ovdje na vašoj okućnici su 3 kuće, a onda malo dalje imate još jednu kuću, Vukčevu Ižu. Da, to sam, tu kuću sam kupio pred jedno 20 godina. To je zadružna hiža iz sredine 18. stoljeća. Uložio sam strašno puno novaca i uspio sam ju spasiti. Povijest ove kuće je dosta interesantna. To je zapravo jedini u ovom, barem našem prostoru, preživjeli primjer zadružne kuće. Riječ je o zadružnoj familiji koja je u jednom trenutku brojala oko 40 članova, koja je dakle onda u jednom trenutku, kako se zadruga raspala, tako su se te obitelji dakle samo podijelile. Dok recimo u drugim primjerima mi imamo situaciju da su te zadružne obitelji dakle raskapale kuću i dijelile dakle planjku jednu po jednu, odvukle to na neke svoje nove terene, i danas mi zbog tog na neki način i nemamo više sačuvanih ovakvih reprezentativnih građevina. A njezina funkcija danas je više namjenska, dakle prizemlje koje u principu ima funkciju u kojem, koje može biti ugostiteljskog karaktera, do činjenice da na katu dakle postoji galerijski prostor. Od te 2009. godine do danas ovdje je držano više od 50 raznih izložbi, vizualnih dakle nekakvih projekata. Je li to i teret ujedno ili nekakva odgovornost velika? Poželiš li nekad da živiš u gradu, u stanu? Da, da, pa jasno. To je razumljivo da je to teret. Dakle, koliko god vi to voljeli, bili zaljubljeni u to, ne znam, obožavali i tako dalje, svjesni, zdravorazumski, morate biti da je to zapravo užasni teret. Dakle, svaka ta kuća podrazumijeva određeno održavanje. Dakle, kuća se može restaurirati, međutim, ako se ona kroz daljni period ne održava, dakle, to u principu kao da niste ništa ni učinili. Ja onako slikovito kažem da imam 3 rali krova za obnovu. Evo. Tako da, to nije mali posao. No. A ne samo što se tiče krovišta, tu se radi i o tim dačanim površinama. To su kuće građene od hrastovine, podležne atmosferilijama, i nju morate jako dobro čuvati od utjecaja, znači, vlage prije svega. I ako se to ne čini, kuća propadne. Jel? Najveća sredstva što sam dobivao negdje tamo u početku same zaštite, to je bilo po 10.000 kuna, onda sam dobio malo veću sumu za fumigaciju, uništenje tih crva, jel, to je napravljeno na jednoj od tih kuća, baš u ovoj kojoj se nalazi etno zbirka. Drugih sredstava nisam, evo sad godinama već nisam dobio ništa. Od općine Lekinek godišnje, to me je sram kazati, dobivam 2000 kuna. A recite, dok ste prikupljali te predmete i dok ste obnavljali te kuće, sada je to već jako dugo vremena, kako su reagirali recimo vaši tu sumještani, obitelj, prijatelji? Bio sam čudak. Za njih, mnogi su mi rekli, kupi si novi auto, kupi si stan, što ulažeš u te starine, novac i tako dalje.
onda su kasnije vidjeli da to nešto znači, nešto vrijedi. Ja sam prije nekoliko godina isto tako poželjela imati takvu kuću i dugo smo u stvari tražili i pogodnu lokaciju i objekt koji je moguće kupiti i koji je moguće prenamijeniti za stanovanje. I taj proces je vrlo zahtjevan i organizacijski i financijski, a možemo reći da je možda jedan od ključnih problema u stvari nedostatak majstora, to jest nedostatak ljudi koji su voljni raditi na takvim projektima i koji imaju dovoljno znanja da mogu raditi sa povijesnim građevinama. U Hrvatskoj u registru kulturnih dobara se nalazi jako malo tradicijskih građevina. Dakle, one su, možemo reći, kroz cijelo 20. stoljeće i do danas uvijek podređene ili možemo reći u malo lošijem statusu od sve ostale povijesne arhitekture. Dakle, dok se puno više ulaže primjerice u utvrde, dvorce, sakralne građevine itd., puno se manje u stvari pažnje posvećuje tradicijskoj arhitekturi. U Starom Brodu se nalazi kapela Svetog Martina. To je jedan jako lijep primjer drvene sakralne arhitekture. Ono što je vrlo pozitivno da je to jedna od kapela koja je u potpunosti obnovljena. Dakle, nije obnovljena samo njena drvena struktura, već i cjelokupni interijer, dakle oslici i sam oltar. Ali je, nažalost, to jedna od rijetkih građevina drvenih sakralnih koja je obnovljena. Obnovu čeka cijeli niz drvenih kapela na ovom području. U Trnovcu, u blizini Malog Gradca, postoji jedan vrlo pozitivan primjer ljudi koji su prepoznali lokalnu baštinu ovog područja. To su ljudi, dakle, koji uglavnom žive u Zagrebu vikendima i za vrijeme godišnjih odmora dolaze, dakle, u Trnovac. Oni su postepeno kupili nekoliko kuća u ovom selu i posljednjih godina rade, znači, na obnovi. Kad sam došla u zaseok Birači prije 13 godina, ove kuće su bile u poluruševnom stanju i samo suludi um, vođen ljubavlju prema prostorima svog djetinjstva, potpuno nesvjestan problema koji su vezani uz obnovu drvene baštine, drvene ruralne baštine, se usudi ući u jedan takav poduhvat koji je stvarno potpuno sulud kad sad gledam što sam činila. Ali znajući moje kumčiće koji isto su tako vođeni, dakle, trpim i Rejadelu, oni su isto vođeni nekom snagom životnom drugačijom, odmah sam ih nazvala i pitala da li bi oni kupili drvenu kuću, to je drveno imanje, i odmah su pristali. Pomoglo mi, moram zaista se jako zahvaliti i Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo turizma. Imala sam pomoć od županije. Ja sam uz to naravno dizala kredite, još ih sad otplaćujem u mirovini, ali mi nije žao jer kredite ću otplatiti, a ovo imanje će ostati kao spomenik ruralne baštine Banovine. Jer ima drvenih kuća, sačuvanih, ali nema ovakvih ukupno drvenih imanja.
Meni kao etnologu jasno, iz početka sam imao onu viziju purističku da ćemo sad sve oguliti što nije autentično i onda da će to biti jedna kuća iz 1927. Međutim, to je pokazalo se nemogućim. Dakle, moram reći, iz onog prvog entuzijazma, potpuno romantičnog idealizma, sam malo više došao do nekakvog, ajmo reći, pragmatičnog pristupa da sačuvam sve što postoji i to koristim tako kako je. Javljao sam se godinama na natječaj Ministarstva kulture i Ministarstva turizma, međutim nisam ništa dobio, što me u stvari ne čudi jer mislim stvarno da je objekt skromni i u tom smislu je i ta nekakva obnova puno sporije ide i evo na neki način je plod, ono rekao bih, gotovo improvizacije i nekakvih malih koraka. Tako da sam ja počeo doživljavati kuću gotovo kao nekakav ono proces. Tako i ova kuća, ona gubi dijelove, dodaju se novi, opet nešto trune, otpada. Na neki način gledam gotovo kao neku lađu koja plovi, malo trune, malo tone, malo izlazi i tako u hodu. Evo, to je nekako moje iskustvo. Dobro, kako je onda živjeti u toj kući? Zašto su te kuće privlačne, ugodne? Ta kuća miriše, ta kuća je tiha, a istovremeno propušta zvukove. Ona je mekana. Meni se uvijek čini da sam ušla u neku, u neki bezvremenski prostor. Ja to doživljavam kao neku vrstu pustolovine. I ta estetska dimenzija je u tom smislu meni prva, na neki način prvo meni je u drvenoj kući lijepo. I ja uopće sam pogled na ove godove i ovo sve što vidimo na tim gredama, to je meni estetski užitak. Dakle, lijepo mi je vidjeti te grede, to je lijepo. Drugo, to je ambijent koji imam osjećaj da ima tu neku mikroklimu. Uđete unutra po vrućini, vidite ta jedna vrsta ovoga, neke vrste ono svježine, ugode, isto tako kad se jednom ugrije, toplina kojom zrači ta kuća, na neki način mi jesmo u privilegiranoj poziciji da nam to nije ono nužan život i onda nam zmija može biti egzotična i puh i ne znam propuh, ali u tom smislu kažem, evo ja gledam to kao jedan ambijent topli po ljudskoj mjeri u kojem se barem privremeno osjećamo ovoga dobro i na neki način na svome mjestu. Primjer, misliš ti možda da ste potaknuli nekoga od lokalnih da ne sruši kuću svoju ili nešto tako? Sjećam se jednom prigodom kad sam prijavljivao za taj natječaj Ministarstva kulture, nagovarao sam nekolicinu ljudi iz okolice da se također prijave i tu sam vidio da nisu bili osobito zainteresirani. Ne znam, možda nekad ova, da kažemo, tužnija dimenzija stvari je da su ratna razaranja neke na neki način učinila beskućnicima, ali onda su sagradili nove kuće. Ne? I sad nisam siguran da su svi ti ljudi u novim kućama baš nesretni što su ostali bez ovih starih drvenih. Korablja Tišinić u Taborištu je danas jedno od omiljenih izletišta za Siščane, Petrince i za stanovnike općenito ove šire regije. To je jedno mjesto koje je privlačno ljudima. Ovo je mjesto nastalo idejom moga oca još prije 20 godina, da bi 2005. godine se odlučio na potez gradnje ovakve kuće, znači drvene, i ulazak u neki seoski turizam. S tim da je to trajalo sve dosta dugo, ta sama rekonstrukcija kuće, dovoženje kuće u principu, prva stvar ovdje. Ona je preseljena iz Male Gorice, znači selo kraj Petrinje, 8 km. I tamo smo znači kupili, bila je dosta lošem stanju i sve, ali smo ju uspjeli izvući da bude ovako jedna ljepotica i možda jedina korablja koja je tih dimenzija. Da li je lokalnim stanovnicima ovdje u selu drago da nešto tako postoji? To je kao i nekakva uspomena na nešto što je prije postojalo u selu. Pa dobro, da. Sad što se tiče ljudi u selu, to stvarno ono, nekom je drago, nekom nije drago, to je ono normalno. Ali evo, kuća kao kuća, jedini je primjer u selu, nakon znači, drugog svjetskog rata, kad je to sve, biti u drugom svjetskom rata, kad je selo cijelo spaljeno i nije ostao nijedan primjerak drvene kuće, ko što može biti nekim drugim selima.
Znači imali smo tu tragediju, imali smo tragediju Domovinskog rata, gdje ono malo nešto što je ostalo i to je nažalost tad spaljeno i to je onda sve. Znači u principu cijelo nam je selo zidano. Mjesna zajednica Staro selo bila je dosta velika, jedna od najvećih na ovome terenu. Imala oko 200 kućnih brojeva, a mislim da je bilo negdje oko 400 krava. A sada ima 12 krava, od toga ja imam 9. Znači imamo samo nas dvojica još koji imamo stoku. Gospodine Mirko, vi imate veliko poljoprivredno imanje. Jeste li vi sad jedino takvo veliko imanje ovdje u Starom selu? Da. Posljednji sam ja koji je ostao ovdje da uzgaja, sve to država, ostalih nema i na tome se završava, ali vrlo brzo i kod mene. Vi živite u zidanoj kući, ali na vašoj okućnici se nalazi u stvari jedna obiteljska stara drvena kuća i još gospodarske zgrade. Da, ja sam se rodio u toj kući. Ta kuća je sagrađena 1906. godine. Gradili su je majstori iz Dugog sela Zagrebačkoga. Za 2 mjeseca su je sagradili. Ta drvena kuća je neprocjenjive vrijednosti. Iako nije uređena, u uređenom stanju, ali ko je god došao i pogledao vez koji su ti majstori uradili, divili su se tome da to prava rijetkost da se vidi. Svi komadi dugački su 16 metara, nigdje nisu nastavljeni. Vi tu kuću niste srušili, premda vam ona sad trenutno možda nije potrebna. Da li mislite da bi ju za nešto mogli koristiti u budućnosti? Ne, nismo srušili. Stalno mislimo da postoji mogućnost da bude obnovljena, ali u neka možda bolja vremena. Naime, kuće koje su u cijelosti građene od drveta ili kuće koje su bile recentno obnovljene ili redovito održavane su imale vrlo male ili minimalne štete od potresa. Evo, nažalost, sad nakon ovog nesretnog potresa koji nas je zadesio, više ne spavam na katu, tako da sam se u potpunosti preselio u prizemlje. To je moj atelje gdje ja slikam, tu ja provodim najviše vremena, tu nekako manje osjetim i trešnje koje su gotovo bile donedavno svakodnevne i tu mi je ljepše i živjeti. Kuća je prekrasna i kada je bio statičar rekao je, kad bi ja imao bijelu naljepnicu, ja bi stavio na nju bijelu naljepnicu. Nigdje nikakav trag napuknuća ili bilo čega na toj građevini. Sad nije ovo potres koji se sad pojavio i to je nešto što nas je zadesilo. Toga je bilo uvijek u Pokuplju. Jel? Bio je 909. strašan potres, zvali su ga Pokupski drmeš. Isto treslo se isto godinu dana. Jel? Ja sam došao nakon potresa vidjeti što se dogodilo i otkrio sam 3 stvari su se dogodile. Jedan čep je pao sa jedne staklene boce, jedan crijep se izmaknuo i jedna vrata su se malo auzvinklala da se teže otvore. I rekao, ako je to sve što je potres napravio, onda je ovo čudesan recept za potres. Ne? I pala mi je na pamet jedna slika ovoga, od tog škripanja, kako ove kuće u potresu škripe kao, ne znam, ovi brodovi nekadašnji drveni, preko Atlantski, prava korablja. Kao one brodno valovima, pomalo ono škripi, savija se, prilagođava se, jer na kraju kad valovi prođu, ono opet sjedne dole i to je to.
Međutim, one građevine koje su građene u kombinaciji različitih materijala, primjerice kuće koje su u prizemlju građene od cigle ili kamena, na katu od drveta, one su imale nešto veće štete. Jedno takvo naselje, naselje Jošavica u blizini Petrinje, gdje još uvijek imamo očuvanih, dakle, drvenih tradicijskih građevina. Sam način gradnje objekata na tom području je u stvari onda utjecao i na tip štete, upravo zbog toga što su prizemlja tih građevina građena od kamena, jer je na ovom području Banovine bilo jako puno kamenoloma i dostupnog materijala. Tu ste se bavili poljoprivredom i stočarstvom. Kako je bilo za vrijeme potresa? Što se dogodilo? Nisam se ja nadala da bi bio potres. I ruke sam savila, ja kak sam vrata zatvorila, ono je jednom počelo drmati i počelo zid pucati, prašina crvena. Poslije kad je nastavilo opet da drma, svaki, možda kaže svaki 5 minuta. I više koze nisu došle 2 dana kući i noć. Znači vaša kuća je sad jako oštećena, da. Ne možete tu živjeti više? Ne, u kuću se ne može. I sve ovo propada, što kaže, sve kamen razilazi se, ono kao sjeda dolje. Sad, da li će ono sjest dolje, da li će ono krenuti na koju stranu, ne znam. A recite, osim kuće, vama je stradala i štala koja vam je potrebna za koze. Jeste, i štala je i još jedan propratni objekat gdje ostavljamo drva. Evo, krov je povukao za sobom jedan ostrak, jedan dio, tako da i to je pitanje kad će da se i to sruši. Sad u kontejneru živite vas dvije i još vaša kćer. Tako je. Od moje ćerke, njena razrednica je to sredila. To je bila donacija, jedna privatna, tako da to nam je to da dijete ima da se okupa za školu, da bude ono... Sad ova drvena kuća, da li biste vi htjeli obnavljati tu kuću? Ja bi najradije da. Znači, neka nek stoji. Nego meni je problem imovinsko-pravna pitanja. Ima nas jako dosta suvlasnika. Jedan dio suvlasnika finansijski ne može da učestvuje. A drugi dio suvlasnika jednostavno nije dostupan. Ovo područje koje je pogođeno potresom je velikim dijelom ruralno područje. Dakle, na njemu postoje mali gradovi kao što su Sisak, Petrinja, Glina, Kostajnica, Topusko, Dvor na Uni. Međutim, okolo se nalazi, dakle, veliki broj seoskih naselja. Ruralni prostori su općenito u Hrvatskoj, pa tako i u ovoj regiji, kroz drugu polovicu 20. stoljeća doživjeli velike preobrazbe. Znači da u 30 godina, dakle u jednom relativno kratkom razdoblju, se broj stanovnika u cijeloj županiji prepolovio. Danas ovdje živi oko 145 tisuća stanovnika. Naravno da onda u takvom prostoru je jako teško očuvati i baštinu. Interes za tradicijsku arhitekturu je premali i među etnolozima i među arhitektima i drugim stručnjacima, nedostaju ljudi, nedostaje dodatna edukacija i nedostaju financijska sredstva. Ako želimo očuvati identitet prostora, onda to znači da moramo voditi brigu o većem broju građevina. Ne se koncentrirati samo na pojedinačne objekte, moramo imati nekakav plan što ćemo i kako raditi, kako ćemo educirati ljude, kako ćemo popularizirati tu baštinu, kako ćemo u nju financijski ulagati.